Dobrodošli mališani i male princeze u čarobni svijet bajki gdje se snovi pretvaraju u stvarnost. U prelijepom cvjetnom vrtu punom mirisnog cvijeća i veselog cvrkutanja ptica živjela je mala pčelica po imenu Maja. Maja nije bila obična pčela, ona je imala zlatno krzno koje je sijalo na suncu i srce puno sreće. U njenoj košnici pored nje živjelo je mnogo drugih pčela koje su bile njene najbolje prijateljice. Svako jutro pčelice su se okupljale kako bi krenule u berbu mirisnih cvjetova. Danas ćemo napraviti najbolji med na svijetu, uzviknula je Maja uzbuđena zbog današnje avanture. Sve pčelice su se nasmijale i rekle: "Da, Majo, idemo, hajmo svi zajedno." Kada su stigle do cvjetova, svaki cvijet je bio prepun nektara. Pčelice su počele marljivo da skupljaju nektar, leteći od cvijeta do cvijeta. Maja je često pjevala pjesmice dok je radila, a njeni prijatelji su je pratili. Njihovo veselje doprinijelo je da svaki cvijet izgleda još ljepši. Nakon što su skupile dovoljno nektara, pčelice su se vratile u košnicu. Tamo ih je čekala njihova mudra pčelica kraljica. "Drage moje pčelice, danas ćemo napraviti med koji će biti najukusniji na svijetu. Svaka od vas može dodati nešto posebno," rekla je kraljica. Maja je imala sjajnu ideju. "Možda bismo mogli dodati malo cvjećke i lavande za miris ili kapljicu limuna za osvježenje," predložila je. Sve pčelice su se složile, a svaka je dodala svoj omiljeni sastojak. Nekoliko njih dodalo je cvjetove kamilice, a druge su dodale voćne note. Kada su završile, pčelice su počele da miješaju. Med je polako dobijao zlatnu boju i miris koji je bio neodoljiv. Svi su bili oduševljeni. "Ovaj med će biti poseban," rekla je Maja. Nakon što je med bio spreman, pčelice su odlučile da ga podijele sa svim svojim prijateljima iz vrta. Pozvale su leptirice, ptice i druge insekte. Kada su svi došli, Maja je ponosno donijela veliku posudu sa medom. "Uživajte u našem dijelu. Ovo je med koji smo napravile s ljubavlju," rekla je Maja, a svi su počeli da jedu. Med je bio sladak, mirisan i pun ukusa. Svi su se smijali i pjevali dok su uživali u slatkom delikatesu. Pčelice su se osjećale ponosno jer su zajedno stvorile nešto posebno. Njihovo prijateljstvo i rad su se isplatili, a vrt je bio ispunjen srećom i radošću. Kada je sunce zašlo, Maja je pogledala svoje prijateljice i rekla: "Zajedno možemo učiniti velike stvari, svaka od nas je važna i svaki sastojak čini naš med jedinstvenim," rekla je Maja. I tako je pčelica Maja naučila da je prijateljstvo najvažniji sastojak za stvaranje nečeg posebnog. I tako završavamo našu čarobnu priču, dragi mališani i male princeze. Nadam se da ste uživali u avanturama koje smo zajedno prošli i da su vam maštarije bile jednako čarobne kao i stvarnost.